pahuljice, samo da se zna. Eto nove godinice, vijest najnovija. Radosna je i vesela ova bijela noć. Deda Mraz će s poklonima nama sada doć. Ne spavamo, svi smo budi, čekamo te mi. Deda Mraze, bijele brade, reci gdje si ti. Eto mene brzo stiže dok si rekao miš. Tu sam evo dok do 10 ti sad izbrojiš. 1, 2, 3, stižu pokloni. 4, 5, 6, to je lijepa vijest. 7, 8, 9, ne idem u krevet. Do 10 ću stići, stižu paketići. Ho, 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 ho. Ova djeca izbrojiše, djede Mraze, gdje si više? Ja ću doći brzo, a ti ćeš polako. Još ćeš jednom izbrojati, samo naopako. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sretna nova godina. Ja sam Valmica Tufnica, ovo je Djeda Mraz, u stvari to je moj tata. Spremili smo za vas puno lijepih pjesama sa veselim lutkama. Vi nas samo pozovite i mi ćemo doći. Pa pa.